Dame i gospode, evo ja vas pozdravljam na početku ove tiskovne. Razlog tiskovne ste čuli, znači jedan ekološki incident koji se dogodio do duše na području, bar ovo što je sad evidentirano na području općine Sibinj, ali vrlo bitno za grad Slavonski Brod, jer ovaj produkt od najvećim dijelom i prolazi područjem grada Slavonskog Broda. A ono što još puno bitnije, a to je vodozaštićeno područje koje se nalazi u tom području produktovoda i naši bunari tvornica vode koji su udaljeni nekih 800-900 metara od ovog područja incidenta. Ovaj akcident se dogodio 28. Mi smo, nažalost, dobili informaciju od javno vatrogasne postrojbe koja je izašla prva na teren, jer su se ljudi počeli žaliti tamo da intenzivan smrad benzina, nafte, vatrogasna postrojba je izašla na teren i krenula sa prvom onom sanacijom da spriječi moguću katastrofu, paljenje i ostalo što bi se događalo. Očekivali smo u najmanju ruku da ćemo dobiti kao grad informaciju, s obzirom kažem da je ovdje vodozaštićeno područje i da sam produkt od najvećim dijelom prolazi kroz područje grada Slavonskog Broda. Ovdje vidite i kuće koliko je taj produkt udaljen od kuća. Najmanje što smo očekivali da ćemo biti obavješteni kao grad o razmjerima ovog akcidenta koji se dogodio. Prve informacije su bile priča o 150 litara benzina i nafte. Znači, tvrtka koja je ispitivala produktovod je pod tlakom progurala ovo. Ovo je se dogodilo u blizini ceste pa se osjetilo i ušlo je u kanal, tako da je da se moglo odmah intervenirati. Ali se postavlja pitanje šta je u dužini od 5 km. Šta je u onom šipražu i ostalo gdje nije točno provjereno što se događalo. S obzirom da nismo dobili informacije ni od jedne relevantne institucije, a trebali smo, mi smo izašli na teren jutros, obišli to i pored one sanacije koja je kao izvedena, i to izvedena po naredbi od strane izvođača, odnosno tvrtke koja je izazvala ovaj incident, oni su rekli da je 10 cm skidanja površinskog tla dovoljno, to nije dovoljno, na terenu se to vidi jer je i dalje intenzivan miris benzina i ostaloga, ali to se vidi i po lokvama vode, da je ta voda masna od naftnih derivata. Ovdje vidite što se nalazi u tim kanalima. Mi smo obavili razgovor, ovdje vidite jedan dio, znači, koji je kao saniran, ali ovdje gdje stojim i ovo okolo je sve natopljeno tom naftom i tim benzinom. Na terenu smo naletili na ekipu koja je ovo kao sanirala. Sanirali su po naređenju tvrtke koja je izazvala incident. Oni su odredili količinu koliko će što biti. Tražili smo inspekciju, pošto nismo dobili od inspekcije zaštite okoliša, nismo dobili, vidite ovdje u ovoj lokvi. Ova oranca se uopće nije sanirala, nije pretraživala. A ona je odmah uz ovo, evo vidite kako izgleda. Tražili smo inspektoricu da nam kaže što je ona poduzela. I ona je posle našeg razgovora i onog što smo mi zatekli na terenu, izašla ponovo na teren. Ljudi iz Plinacra, Croduxa i ostali navodno zasjedaju negdje, ne znamo, nismo dobili informaciju gdje. Trebala bi sad izaći nova ekipa koja će krenuti sa dubinskim snimanjem i ispitivanjem samog tla, jer kažem, ono što je posebno zabrinjavajuće da su naši bunari par sto metara do kilometar, znači od ovog mjesta gdje je primjećeno curenje. S tim da ne znamo što je u dubini, jer kažem, produkt ovdje je 5 km. Nedopustivo je da tvrtka koja napravi ovaj incident, da ona određuje što će se sanirati, koliko će se sanirati i na koji način će se sanirati. Znači, ovaj površinski sloj zemlje koji je skinut je odvežen u Ivanić grad ili gdje i napravit će ispitivanje. Ne treba ispitivati kad dođete sad na teren, ja ću sad pozvat poslove tiskovne da odemo dole, da vidite što je to. Znači, ovo je nešto što se zataškavalo, je 3 dana, nemamo nikakve informacije kao grad, a svi dobro znaju da je tamo tvornica vode. I ovo je čisto zataškavanje incidenta koji se dogodio i koji, kažem, ugrožava naš okoliš.
nije mi jasno, kažem, da nikom nije palo na pamet da obavijeste i grad i županiju da je ovo ipak nešto ozbiljna situacija, ne ovaj, pričati o 150 litara. 150 litara benzina mi isparilo, ne bi se osjetilo, ovaj, a danas se osjeti, to ćete vidjeti sad kad odete na teren. Mi smo poslali i tražimo obavijest od svih, ovaj, od premijera, od ministara i ostalih da se uključe ovo. Tražimo Hrvatske vode da interveniraju, jer nam nije jasno kako ovaj, na ovakve stvari ne reagiraju. Znači, tri dana ovaj, se zna za ovo, a da nitko iz Hrvatskih voda nije izašao na teren i pogledao i rekao da li ovo ugrožava naše bunare ili ne. Dogodilo se da su oni krenuli ovaj, ispitivati produktovod, jer to je bio produktovod kojim je išao dizel i benzin u ono vrijeme, da se ne transportira ovaj, cisternama. Išao je do Janafovog ovoga i onda se prebacivao dalje. Ovaj, znači, oni su krenuli ispitivanje od, negdje od Save, od mosta, nabili su tlak u ovo i ovdje je to popustilo, ali ovo je samo dokaz da nisu provedene mjere sigurnosti i zaštite, jer se znalo ako se tjera nekakav sadržaj unutra, ostalo i taloga i svega, da on negdje mora izaći, da će on, pogotovo što su to cijevi koji su stare 40-50 godina, da one, znači, imaju mogućnost da su negdje već probušene i da će se to dogoditi. Ovaj. U najmanju ruku su ovdje morali imati na ovome mjestu gdje je ovaj, na kraju ovoga, jer je on ovaj, konzerviran, on je zatvoren, presječen, nije više u spoju sa Janafovim ovaj, naftovodom. Oni su tu morali iskopati, napraviti bazen da prihvate eventualno ovo što se sad dogodilo. Jer on je tu na dubini od neka 2 metra, 73 metra dubine i sad uzmite koji je to tlak bio kad je on izbio na površinu. Mi postavljamo pitanje, ovo na površini će se sanirati, šta je s onim dole što curi? Jer ne znamo koja je to količina. 150 litara ne bi niko osjetio. I da to nije u blizini benzinske i motela, pitanje što bi bilo, da je tamo u šikari, ko bi to i osjetio. Nego su ovdje posumnjali da nije nešto s benzinskom, vamo tamo, i onda su u stvari vidjeli što je. Naši vatrogasci su izašli prvi na teren, oni su sanirali ono prvo što je trebalo sanirati. Evo, tu je gospodin Buleta i on vam može reći ovaj što je zatekao na terenu. Nemate odgovora, ali sad vam kažem ovaj, da je situacija, ja bih rekao, u najmanju ruku da je ovo lakrdija što se događa. Jer vama tvrtka koja je izazvala ovaj incident određuje što će se sanirati, u kojem opsegu i na koji način. Isključuje i inspekcija priznaje njihovu priču i sve ostale institucije koje su zadužene da izađu u ovakvim slučajima. Jer ovo je teški incident. Ovo je velika količina nafte, odnosno dizela ili benzina, što se već nalazilo u tom produktovodu, koje su iscurile na ovom mjestu gdje smo mi primijetili, a moguće i na drugim mjestima. To još ne znamo. I nismo dobili nikakvu obavijest. Razumijete, on je pozvao tvrtku za saniranje, znači tvrtka koja je napravila incident, pozvala tvrtku za saniranje, rekla skinite 10 cm ovo ovdje, to odvezite i to je to. Sanacija završena. Hoćete li reagirati na pravi informaciju? Reagirali smo, mi smo obavijestili sve moguće ministre koji imaju bilo kakve veze. Od ministra zaštite okoliša, od zdravstva, od gospodarstva, jer su oni potpisivali ovaj ugovor, od premijera vlade, tražili smo ovaj sastanak, tražili smo telefonski razgovor, od inspekcije koja nije obavila svoj prvi nalaz, nije obavila dobro, jer ovo treba svakodnevno nagledati i vidjeti što će se događati dalje. Od Hrvatskih voda koje su trebali isto tako izaći na teren i provjeriti da li će se i raditi analize u našoj vodi, na bunarima, na tvornici, da li će se pojaviti ovaj element i ovaj kemijski ovaj minerali, ovo što je sastavni dio benzina i ovaj dizela.